Učenice i učenici nižih razreda zajedno sa učiteljicama i roditeljima danas u osnovnoj školi Gnojnica upriličili mali dječji sajam prodajnog karaktera. Ja sam Verina Tabaković, idem u četvrti razred osnovne škole Gnojnica. Četvrti i treći razred su sa svojim učiteljicama napravili ove čestitke, a roditelji su donijeli kolače i cvijeće. Ovaj sajam smo organizovali za poboljšanje nastave. Pored sajma, danas je za roditelje i mještane mjesne zajednice Gnojnica upriličena i školska priredba povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine i nadolazećeg 8. marta, Dana žena, na koju su učenici razredne i predmetne nastave iz nekoliko oblasti kroz recital, pjesmu, dramu, folklor i ples čestitali Dan nezavisnosti našoj domovine, a na ovaj način svojim majkama, učiteljicama, sestrama, nenama, odnosno svim ženama ovoga svijeta uputili zahvalnost za sve ono što čine i rade za dobrobit djece, odnosno svi u nas.